Tako je to zvučalo sinoć u Osječkom hrvatskom narodnom kazalištu na čijoj je pozornici jurila pjesma članova Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Željezničar iz Osijeka. Naime, svome je gradu za rođendan Hukot Željezničar održao tradicionalni svečani koncert svog reprezentativnog ansambla. Ovaj KUD osnovan je još davne 1925. godine. U početku društvo je imalo zbor i orkestar limene glazbe, a od 1930. godine s radom započinje i folklorna i tamburaška sekcija. Trenutačno KUD broji preko 200 članova u tri folklorne sekcije, tamburaškom orkestru te mješovitom i ženskom vokalnom sastavu. Obišli su cijelu Hrvatsku i gotovo cijelu Europu, a hrvatsku tradiciju širili su plesom i pjesmom i u Japanu, Australiji i Rusiji. Da je riječ o vrhunskim umjetnicima, čuvarima narodnog blaga, pokazali su još jednom i na sinoćnjem koncertu.